A u galeriji multimedijalnog centra sutra će biti promovisana knjiga Kažu vrijeme liječi sve, autorke Hasnije Avdović-Zeković. Reč je o knjizi poezije koja obrađuje temu stradanja Bošnjaka. Početak promocije je u 19:30. Autorica knjige pod nazivom Kažu vrijeme liječi sve, Hasnije Avdović-Zeković, rođena je u Makedoniji, a živi i radi kao pedagog u Danskoj. Do sada je u inostranstvu objavila više knjiga posvjećenih djeci i umjetnosti. U posljednjoj knjizi poezije govori o stradanjima tokom rata u Bosni i kroz stihove preispituje rečenicu koja se često čuje u narodu da vrijeme liječi sve. Kažu da vrijeme liječi sve, ali da li liječi i da li može majki da izleči bol vrijeme koja je izgubila 5 sinova, koja je izgubila sve, ostala sama. Tako da je naslov malo simboličan na onome šta u stvari hoće da kaže s time. Da neke rane se ne zalečuju tako lako. Ali život ide dalje i mi kao ljudi moramo, u takvim smo prostorima da moramo živjeti, praštati ljudima, ali ne smijemo zaboraviti. O knjizi će na promociji, kako je najavljeno, govoriti Safet Ljajić, Alija Bakić i književnik Ramiz Šaćirović Nani. Tokom promocije publika i čitaoci će moći da kupe knjigu, a veliki dio novca od prodatih knjiga ide u humanitarne svrhe kao pomoć djeci u liječenju.